Dobrodošli u RTL Danas, ja sam Tomislav Jelinčić. A ja, Ana Brnarić-Bolja, dobra vam ova Badnja večer, od vijesti izdvajam. Hrvati ostali vjerni tradiciji, napunili trgove i ulice s čašama i šalicama u rukama. Ranije polnočke napunit će i crkve uživo iz Zagrebačke katedrale. Može na misu, ali ne u pomoć 92-godišnjoj majci. Zagorski vijećnik prokazao sustave propusnica, pa mu je oduzeli. RTL u policijskom centru za hitne pozive. Ja ću biti prva. Baka Ana otkriva zašto će se cijepiti, a mi donosimo nove detalje cijepljenja koje počinje za vikend. Istražujemo kako će vlada i stožer ispuniti cilj i procijepiti 70% populacije. Više od 10.000 akcija i točno 70 godina tradicije. Potraga donosi priču o skromnim junacima iz HGSS-a. 7.000 pomoraca Božić dočekuje na pučini. Jednom stiže posebna čestitka. Obitelj za njega snimila spot. Više o tome ćemo naravno reći u sportskim minutama. Želimo gledateljima kao i svake godine pružiti jedan vrhunski sportski doživljaj i nek to bude naš poklon pod bor. Sve ćemo to čuti uskoro u RTL Sportu. Poklon želje imamo, poklon i pod bor imamo, samo nema još bora, pa predlažem da... Da, samo zaželi i ostvarit će ti se, znaš kako kažu. Upravo tako, jesmo zaželjeli, jesmo. Lijepo je da si došao, lijepo sad zajedno kitimo bor ovdje, jel Badnjake, kako to i priliči. Evo nam i snijeg stigao. Čuda moderne tehnologije. Tako neka bude Bijelog Božića i bićega. Evo ga, poštovani gledatelji, neka i vas dobre vijesti Lijepo prate i snijeg. Na Božić, kada će s vama biti Jelena i Ivan. Tako, želimo vam topao Božić s najmilima. Čuvajte sebe, tako ćete čuvati i druge. Sada slijedi RTL Sport i Marko Varge. Sretan Božić. Sretan Božić. Ja ostajem tu već.